Završena je prva faza radova u novozagrebačkom naselju Siget. Ukupna investicija asfaltiranja Brajkovićevog prilaza, ulice Ivana Visine i trga Senskih uskoka vrijedna je oko 3,5 milijuna kuna, koju zajedno financiraju Zagreb Parking, Gradska četvrt Novi Zagreb Zapad i Gradski ured za prostorno uređenje, izgradnju grada i graditeljstvo. Završili smo prvu fazu, ovdje su već vozila koja su već parkirana, dakle, osim tog asfaltiranja, dakle, uređivalo se i prostor oko drveća i mislim da građani Sigeta zaista mogu biti zadovoljni. Na proljeće, čim se izglasa plan malih komunalnih akcija, kreće i druga faza radova. Prvo ide asfaltiranje ulice Ivana Visine i nakon toga Zagreb Parking će asfaltirati trg Senskih uskoka i time naravno taj projekt, ta kapitalna investicija na koju građani Sigeta čekaju niz godina, preko 15 godina. Također, u planu je hitna sanacija platoa u Brajkovićevom prilazu, koji godinama nije održavan. Očekivano vrijeme radova je 3 mjeseca, a vrijednost iznosi preko 300.000 kuna. Završena je javna nabava za hitnu sanaciju tog platoa. Hitna sanacija platoa obuhvaća zamjenu dotrajalih betonskih ograda koje su u opasnosti da padnu na ovo parkiralište. Umjesto betonskih ograda idu čelične ograde i ide obrada parapetuma, dakle ovih betonskih dijelova koji vise i koji isto postoji opasnost da padnu ovdje na ljude i vidite koje je ovdje moving i vozila. Za potpunu rekonstrukciju vrijednu 5 milijuna kuna već je napravljena projektna dokumentacija, pa se i početak radova očekuje već iduće godine.